Hrista. Ove riječi svetoga Pavla i hvalospjev Tebe, Boga, hvalimo, koji smo sada zajedno pjevali, najbolje izražavaju ono što osjećam ovog trenutka. Pitam se zajedno sa svetim Augustinom, Bože, tko će izbrojiti Tvoja divna dobročinstva koje je čovjek iskusio na sebi samom? Od srca Bogu najveća hvala što mi je darovao život. Preporodio i posvetio sakramentima kršćanske inicijacije. Uputio duhovni poziv. Tijekom života obdario nebrojnim milostima. Pratio u svakom trenutku života. Bio sam mu strpljiv i milosrdan, te danas obdario puninom sakramenta svetoga reda. Bože srca moga, hvala za milost biskupske službe, kako bih mogao služiti narodu Božijom u ovoj dragoj, drevnoj i časnoj Zadarskoj nadbiskupiji.